Nikad se ne umoriti u pomaganju domovini, ali nikada ne zaboraviti na žrtve koje su pale i koje su krvarile za njenu samostalnost. Širenje istine o domovinskom ratu, kako se ona nikada ne bi zaboravila, osnovni je cilj tribine Kroz logore do slobode, koje organizira Udruga veterana i pripadnika 3. gardijske brigade Kune. Studenti Pravnog fakulteta pozorno su slušali potresna svjedočanstva branitelja zatočenika te djelatnika MUP-a i državnog odvjetništva. Kroz brojne srpske koncentracijske logore 90. godina prošlo je gotovo 8000 zarobljenih hrvatskih branitelja i civila, a niti 20. godina kasnije još nisu pronađeni svi nestali i poginuli. 31 osoba s područja Vukovarsko-srijemske županije primila je priznanje za višestruko darivanje krvi kao znak pažnje za sve živote koje su svojim čovjekoljubivim djelovanjem na određeni način spasili. Županijsko društvo Crvenog križa okuplja preko 4000 građana, a mogu se pohvaliti da ove životno važne tekućine niti u jednom trenutku izuzev ratnog vremena nije nedostajalo. Priznanje za 100 puta darovanu krv dobio je Tomislav Dujmić, 75 puta na to su se odlučili Željko Janović i Ivan Perković, dok je predvodnica žena Mirjana Ilić s 55 darivanja. Podavanje priznanja dobrovoljnim davateljima krvi organizira se u sjećanje na prvo darivanje organizirano 25. listopada 1953. u Sisačkoj željezari, što je ujedno i dan dobrovoljnih darivatelja krvi u Hrvatskoj. Solarni automobili na gradskim ulicama više nisu područje znanstvene fantastike. Jedan takav razvija se na Osječkom elektrotehničkom fakultetu, zahvaljujući interdisciplinarnom timu stručnjaka i studenata. Voditelj projekta, profesor dr. Ljubomir Majdančić, istaknuo je prigodom predstavljanja kako promet troši 30% ukupne energije, a istovremeno 25% emisije stakleničkih plinova dolazi upravo iz prometa. Cilj ovog projekta je napraviti električno vozilo koje će za pogon koristiti isključivo energiju dobivenu iz fotonaponskog sustava koji će se nalaziti na samom automobilu. To bi trebalo omogućiti vožnju od 300 km sa 6 kWh, što bi, kaže profesor Majdančić, bio vrhunski znanstveni pothvat. Probna vožnja trebala bi se dogoditi polovicom iduće godine, kao i sudjelovanje na nekoj od svjetskih utrka solarnih automobila. Jedan od frekventnijih trgova u našem gradu svakako je Gajev trg, u sklopu kojeg se nalazi i park Oskara Nemona. Upravo taj park dobio je ovih dana novo veselije lice zahvaljujući skupini mladih ljudi okupljenih u udrugu Plantaža. U suradnji s tvrtkom Unikom, koja je donirala nove daske, 5 je klupa, 5 osječkih umjetnika poslikalo prema vlastitoj inspiraciji. Inicijativu pristiglu iz ove udruge u gradskoj su upravi s veseljem prihvatili, jer intervencija umjetnika na otvorenom prostoru nešto je što obilježava svaki suvremeni europski grad, rekao je tom prigodom zamjenik gradonačelnika Vladimir Ham. S obzirom da postoji obostrana želja i volja za nastavkom projekta, uskoro možemo očekivati još ovakvih zanimljivih klupa u našem gradu. Iako su odrađena već 3 kola prvenstva, a 1 HKL-a košarkaši vrijednosnica Osijek još se nisu predstavili domaćoj publici. Osječani su između 2 gostujuća poraza u Kaštelima i Splitu u drugom prvoligaškom kolu bili slobodni, pa će tek u četvrtom biti domaćini najvećem favoritu Zagrebu. Trener Vladimir Krstić do sad je imao puno problema s ozljedama igrača, ali bi u subotu trebao imati kompletniju momčad osim nezaliječenog Marka Karlovića. U odnosu na prošlu sezonu više nema najboljih strijelaca Tončinića i Meznarića, a nadomjestiti ih trebaju Diminić i Ušić. Brokeri pozivaju ljubitelja košarke da se u subotu od 20 sati u što većem broju okupe na tribinama male dvorane Gradski vrt, kako bi pomogli u pokušaju da se, kao i prošle sezone, bodovno iznenadi favorizirani Zagreb. Vikend počinje lijepim jesenskim vremenom, pretežno sunčanim i po temperaturama sasvim ugodnim. U kopnenim će predjelima biti slabog vjetra sjevernih i južnih smjerova. Temperature zraka u jutarnjim će se satima kretati od 2 do 6 na kopnu, dok se u najtopljem dijelu dana u kopnenim predjelima očekuje između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva.